Vrijednost radova na ovoj dionici iznosi 900 tisuća kuna, a financira je grad Klanjec zajedno sa Županijskom upravom za ceste koji sufinancira iznos od 300 tisuća kuna, dok Ministarstvo graditeljstva sufinancira izgradnju u visini 120 tisuća kuna, a ostalo su općinska sredstva. Gradonačelnik Klanjca Zlatko Brlek govori kako se radi o četvrtoj fazi radova koji obuhvaćaju 440 metara, a u nju je ugrađena i odvodnja. Također, gradonačelnik naglašava važnost same dionice. Ova dionica nam je posebno bitna jer je dosta prometna i sami vidite, a plus toga tam dionicom učenici prema Mihanović dolu idu na autobusnu stanicu za putovanje dalje prema školu, Zaboku i ostalim mjestima, a dosta prometna je toga jer radnici putuju prema predionici. Naša je nekakva deviza da sigurno moramo obezbediti siguran put, da pogotovo za sve naše sudionike u prometu, pješake, učenike, a ono najvažnije je to da je ova dionica koja je do sad izgrađena, ove tri dionice su postale jako dobra meta za naše ljude koji šeću tim dionicama. Da su Krapinsko-zagorska županija i Županijska uprava za ceste svjesne što znači sigurnost, potvrđuje župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar. I mi imamo jedan poseban program unutar proračuna Županijske uprave za ceste gdje raspisujemo na temelju tog programa javni poziv, javni natječaj gdje se mogu javiti jedinice lokalne samouprave za sufinanciranje izgradnje nogostupa kao što je ovaj uz našu županijsku cestu. Ove godine u proračunu smo osigurali 2 milijuna kuna i javilo se 13 jedinica lokalne samouprave. Nakon pregleda i ocjene dokumentacije i iz javnog poziva mi smo odabrali njih 8 za sufinanciranje, znači u visini od 2 milijuna kuna. Kolar poziva se načelnice, načelnike, gradonačelnice i gradonačelnike da u suradnji sa Županijskom upravom za ceste projektiraju te ih potječe da se javljaju na javni natječaj. Župan napominje kako će zbog velikog interesa u sljedeće 3 godine izdvojiti po 3 milijuna kuna, odnosno ukupno 9 milijuna. Osim župana i gradonačelnika, završnim radovima prisustvovao i ravnatelj Županijskih uprava za ceste Krapinsko-zagorske županije Stjepan Sirovec. Pa dakle, s jedne strane, osim što rješavamo dakle taj pješački promet i postižemo da se pješaci sigurnije kreću uz naše županijske i lokalne ceste, kroz ovakve programe mi onda zajednički rješavamo i pitanje oborinske odvodnje i sukladno projektno-tehničkoj dokumentaciji i prostornim uvjetima tamo gdje je moguće automatski radimo proširenje prometne trake, tako da evo u zajedničkoj suradnji radimo više dobrih stvari. Župan je također obišao i radove na sanaciji klizišta Dugnjevec na lokalnoj cesti Kumrovec-Dugnjevec-Tuhelj. Riječ je o klizištu zbog kojeg je došlo do poremećaja u sigurnosti odvijanja prometa. Radovi na sanaciji krenuli su početkom kolovoza, dok se završetak istih očekuje krajem mjeseca rujna, a ukupna vrijednost investicije je nešto više od 540 tisuća kuna.